prvi turnir je bio u Tuzli, to isto bio Tennis Europe, to je bio do 14, drugi rang. Igrala sam 4 meča, sva 4 sam dobila, nisam izgubila set nijedan. I to mi je bio prvi turnir koji sam osvojila druge kategorije. I sad sam igrala u Nikšiću turnir, isto Tennis Europe do 14, ali ovo je bio treći rang. Igrala sam 5 mečeva i isto nisam izgubila nijedan set. Sad sutra idem u Čakovec, to će biti do 16, drugi rang, isto Tennis Europe. To je jaki turnir i nadam se da ću moći sve bolje tamo proći. Nakon toga idem na Summer Cup, to su reprezentacije države protiv država i jedva čekam igrati za Hrvatsku.